Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Kompasa. U današnjoj epizodi ćemo malo ispričati kako odraditi nekakav trening, ubaciti nešto novo psu sa pulerima. Uživajte u nastavku videa. Prije nego što krenemo, htio bih samo napomenuti novinu što se tiče Kompasa. Bacili smo se u proizvodnju personaliziranih ogrlica. Evo, ovakvih kao što je Nastri. Pa tko želi za svog psa, javite nam se u inbox na društvene mreže, naručite ogrlicu za svog kućnog ljubimca. Sad kad sam se izreklamirao, sad možemo prijeći na ovaj dio treninga. Znači što se tiče treninga sa pulerom, isto kao slično u biti kao što smo pričali za trening kod pecanja. Obavezno zagrite psa, zato što ovdje isto ima promjena smjera, nekakvih sprinteva i svega, pa da se pas malo zagrije da se ne bi ozlijedio. Sad što se tiče pulera, nema tu nikakve posebne mudrosti, možete s njima doslovno raditi kako hoćete. Možete s jednim, možete s dva, vam je lakše. Zašto? Pusti. Bravo. Bravo, curice. Pusti. Uzmi. Opa. Znači možete raditi skokove, možete opet raditi kao sa pecanjem, lijevo, desno. Ovdje je prednost što se možete, osim od samog treninga, možete se malo i natezati, navlačiti sa psom. Pusti. Evo ga, ajde. Bravo. Odi. Tako. Znači ništa specijalno. Pusti. Možete vježbati i uzmi, pusti, pusti. Uzmi. Tako, bravo. Ocura. Sjedi. Pusti. Uzmi. Sjedi. Uzmi. Bravo, curice. Bravo. Pusti. I to bi bilo to, ekipa, kažem, ništa specijalno, čisto eto neko ko nije znao za ove pulere da postoje, super su mekani, dosta su izdržljivi, Astra ih ima već godinama, mogu se naći, imate original, imate nekakve kopije, nije bitno. Nešto novo što možete raditi sa svojim psom. Nemojte zaboraviti stisniti like, share, subscribe, kod kompas10 na petcare.hr i naručite neku ogrlicu, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Bravo, cura!